Kad sam vidio tebe i ovog ovdje gospodina koji mi je ulio, brate, samopouzdanje, skače bez ikakvih problema. Tvoj trip, brate! Bravo, bravo, bravo! Kakav si ti doktor, brate! Idemo, okej! Fly like an eagle. Bilo dobro. Evo vrta, vidi se vrta. Bravo. Sleteo je! Živ si, debeli! Slušaj ovo, si svjestan da je Ljuba položio za kargo avione? Nesvesno. Izbacujemo preko 500 kila, a? Da. Kak si ti doktor, brati? Reci koja je priča. Jel dobro, a? Au! Šta i kako se osjećaš sad? Kako je bilo?